U browser na mobitelu najprije upišete vinjeta Slovenija. I dakle, kad sam dobili to, odem na DARS, dakle na e-vinjetu, i tu mi se objašnjava da je moguće kupnja, ok, tu je u tijeku i nagradna igra, bla, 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 što je vinjeta, ali u svakom slučaju ono što me u biti jedino zanima je o kojem se prijevoznom sredstvu radi i za koji će vremenski period kupiti tu vinjetu. Dakle, ovdje su motocikli, jednotračna motorna vozila, tu su ispisane cijene za tjednu, polugodišnju i godišnju. Ja ću kupiti za automobil, to je cjenovni razred 2A, dakle do 3.500 kg je ova visina. I ovdje ću sada odabrati tjednu, recimo e-vinjetu, još ćemo pogledati još dolje. Dakle, postoje i za kombije i tako dalje. Međutim, ja sada idem ovdje na 2A i odabirem tjednu e-vinjetu. I ovdje se znači radi o tome da ću uzeti jedan tjedan. Da vidimo. Kupi. I dobrodošli u trgovinu. Dakle, jednotračna motorna vozila, motocikli, dvotračna. I ovdje biramo ovo dvotračna motorna vozila, motorna vozila kampiranje. Dakle, 2A. I imam za tjedan dana, klikam ovdje na 16 eura, kupiti. I sada tu treba unijeti svoju email adresu za uručivanje potvrde vinjeti. Dakle, u biti dobit ćemo samo tu potvrdu na email kako bismo imali potvrdu da smo to i platili. U slučaju da nam dođe do nekakve greške u sustavu i da nam pošalju kaznu. Dakle, na emailu imamo nakon toga vinjetu i nju je potrebno određeni broj dana čuvati. Mislim da će to čak kasnije oni tu na web stranici i napisati koliko dana je treba čuvati. I dakle, jednostavno se sad tu upiše email. I dakle, nakon što sam u ono polje upisao svoju email adresu, stisnem na potvrditi. I sada će mi na email doći, dakle, poveznica za ovjeru, toga. Imate 30 minuta. Treba znači otići sada u email i kliknuti na taj link. Tu je dakle taj email. Dakle, kliknem na link. I sada tu trebam unijeti podatke o vozilu, dakle zemlja registracije. Hoće li mi ponuditi odmah da vidimo Hrvatsku? Ok, Hrvatska. Unesti registracijski broj kako je naveden, dakle sad je tu potrebno pisati, dakle, na primjer, ZG1538 2465, nemam pojma, jel? Znači, tablicu. I nakon što se unese, dakle, registarska oznaka, bez ikakvih crtica, bez ičega, potrebno je odabrati početak valjanosti. Dakle, odabere se početak valjanosti. Dakle, vinjetu sam stavio da vrijedi od 6.10. vrijedit će do 12.10. Stavim u košaricu. Trebam samo provjeriti za svaki slučaj svoju narudžbu. Tu je moguće označiti dakle, da želim biti informiran o isteku e-vinjete i drugim promjenama stanja putem e-maila. Moguće je napraviti tu i nekakvu dakle, registraciju. Bla, bla, bla. I sad tu biram način plaćanja, dakle putem kartice, PayPala, mBills-a, Valua, dakle ima tu različitih nekakvih opcija. Ja ću odabrati plaćanje karticom i da se slažem sa uvjetima. I sada slijedi dakle narudžba, u sljedećem koraku ću obaviti plaćanje. U nastavku je potrebno dodati dakle ime vlasnika kartice, broj kartice, datum isteka i onaj troznamenkasti broj sa stražnje strane sa kartice. I kupnja vinjete, dakle slovenske vinjete je upravo završena, dakle uspješno je plaćena i molimo nastavite s potvrdom kupnje. Dakle, kupljena je jedna vinjeta za tablicu tu i tu, od tad do tad, toliki iznos, vaša kupnja uspješno plaćena.
i na kraju još provjerite svoj e-mail. Dakle, tamo ćete dobiti finalnu potvrdu ukoliko je zaista ta kupnja i obavljena i možete krenuti na put. I finalno sad idem u svoj e-mail, dakle tu ću pročitati da mi je za moju registarsku oznaku, dakle, uplaćeno 7-dnevno trajanje vinjete. I to je to.